Kako funkcionira znanost? Odgovor je zapravo strašno jednostavan. U traženju velike istine, u znanosti se zapravo sve vrti oko modela i oko predviđanja. To je istraživanje našeg mjesta u svemiru, koje seže od najsitnijih subatomskih čestica pa do neuhvatljivih pokušaja određenja prostora i vremena. I opet se sve svede na potragu, odakle smo potekli i kamo idemo. Na putovanju kroz tu uzbudljivu priču našli smo se prošloga ponedjeljka sa znanstvenikom renesansno-humanističkog kruga kvalitete Sašom Ostojićem. Njegova glasna razmišljanja provociraju na ponovno pretraživanje i testiranje baze naših vlastitih, već vrlo čvrsto ukorijenjenih stavova. Ako ste spremni za nova uzbuđenja, ostanite i danas s nama u emisiji Divni novi svijet. Darwinova teorija evolucije danas zahtjeva novu kritičku analizu, reviziju, zaključio je u prošloj emisiji docent dr. Saša Ostojić sa Zavoda za biološku i medicinsku genetiku Riječkog medicinskog fakulteta. I to analizu nastavio je u smislu sagledavanja svih ostalih mogućnosti i činjenica koje smo do sada spoznali, i to unutar svih znanja koja se ogledaju ne samo kroz znanost, nego i kroz religiju ili umjetnost. Život koji nas okružuje i kojim živimo je kombinacija nesavršenstava, pa ne inzistirajmo onda na samo jednom mogućem savršenom odgovoru na pitanje što smo i kako mi to postali, nego se otvorimo mogućnostima koja nam pružaju sva ta područja ljudske spoznaje. Jednoznačan odgovor teško ćemo naći ako slijepo pristanemo u samo jedno moguće objašnjenje, jer dvojbena je i Darwinova teorija o postanku novih vrsta i kreacionizam koji govori o starosti našega svijeta od samo kojih 6000 godina, dok fosilni i ostali znanstveni nalazi pokazuju puno više. Dotle teorija o panspermiji kao mogućnosti da nebeska tijela prenose i siju život po svemiru i teorija o inteligentnom dizajnu trebaju dodatne argumente. U nedostatku dokaza držimo se Darwinove teorije, jer nam ona višestruko koristi, smatra docent dr. Ostojić. A mislim da su ključna dva razloga. Prvo, ta gola materialistička svijest u odnosu na onu koja je iracionalna, dakle u odnosu na vjeru, ne možemo prihvatiti da je nešto nastalo kreacijom. Međutim, ja mislim da postoji dublji kulturološki i sve drugo razlog. Podsjetimo se, priroda je nepravedna, sebična. Prirodni princip pretvaramo u zakone. Zakoni opet onda toleriraju nepravdu u ljudima. Imperativ borbe u kojoj pobjeđuju najbolji ugrađeni u svaku našu djelatnost. I onda sve to je negdje pod krinkom vjerujemo u teoriju darvinizma, jer nemamo ništa bolje. Međutim, nije problem vjerovanja u racionalnu svijest, nego je problem toga da ako dovedemo u pitanje Darwinovu teoriju, dovodimo u pitanje kompletno stupove našeg društva koje su utemeljene upravo na borbi za dominaciju. To se pretvorilo u novo vrijeme u borbu za profitom. Dakle, oni koji su najuspješniji proizvode profit, novac, oni koji imaju novac imaju sve. Novcem se može kupiti i povijest, može se kupiti i prijatelje, može se kupiti sve. Drugim riječima, može se kupiti ugoda i ovaj svijet je definiran očito za ugodu onih koji takvu priču održavaju. Svi mi koji smo samo korisnici usluga onih koji nas usmjeravaju, a očigledno i manipuliraju, morali bi se pitati onda da li smo skloni povjerovati da Darwinova teorija evolucije ne vrijedi u naše vrijeme, pa čak ako i nemamo bolji izbor. Pa ako nešto mora stajati u udžbenicima, ja se slažem, nek stoji Darwinova teorija, ali barem shvatimo da oni koji su nam ju plasirali kao vrhunaravni zakon, da imaju jako koristi od toga. I tako smo došli do pravih pitanja. Kako zapravo izgleda koncept znanosti danas? Što ona traži? Komu ona služi? Možemo li utjecati na to? Što doista znamo o bilo čemu?
jer radi se o institucijama, savezima i čvrstoj strukturi koja znanstvenu djelatnost usmjerava prema točno određenim interesima. Gledajte, vratimo se malo u prošlost. Kad je znanost postala službenom doktrinom, onda kad je preuzela od crkve i tog pogleda na svijet u stvari dominantnu ulogu i kad se sve pokušalo materialistički, racionalno, s mogućnošću ponavljanja dokaza ili eksperimenata, znači potvrditi, ali je bitna bila ta promjena između idealističkog i racionalnog svijeta u jedan racionalan koji ima početak i kraj. To se sve događa ili poklapa sa Darwinovom teorijom i vratimo se opet na početak. Ono što je Darwin, hodajući po Galapagosu i razmišljajući 20 godina poslije, nećemo sad o Wallace više, postavio je u biti da ta prirodna selekcija jest borba za najbolje. Pogledamo jednu malu analogiju. U to vrijeme Karl Marx piše Kapital, pa Engels je tu, pa se svi oni dive Darwinu i svi oni govore da je Darwin jako dobro postulirao da je sve oko nas prirodni princip, a prirodni princip je borba za najbolje. Tim više što priroda uopće nije etična. Gledajte, jedna zvijer kad se ide prehraniti neće doći u čopor onih koje lovi i reći vidi ovo je tamo jadno malo, najmlađe biće u obitelji, pustit ćemo ga da ga se razvije. Dakle, poješće ga. Drugim riječima, priroda je sebična, okrutna, agresivna i bavi se isključivo preživljavanjem. Kao i gen. Točno. A ako čovjek želi, a mi stavljeno u naš CNS kao princip da se moramo ponašati prema prirodi, onda se time otvara doslovno placet za jedno ponašanje gdje ne poštujemo ono što nam je ipak evolucija vjerojatno ugradila kao mehanizam samokontrola, a to je ta nekakva svijest o dobrom. Znači li to da osim sebičnog gena, dakle interesa gena da se rasprostrani, da se produži kroz vrstu, kroz potomke, dakle da osim sebičnog gena postoji altruistični gen? Pa teško je reći da li je ta jedinstvenost homo sapiensa kojim se razlikuje od svih drugih vrsta upravo to da gaji u sebi taj altruizam i taj jedan osjećaj za dobro, čak i onda, jer neki će reći, ok, altruizam je samo jedna proširena sposobnost da se svidimo drugima. To je još jedan od mehanizama, vidi kako je on dobar, on je prihvaćeniji. Međutim, ima ljudi koji altruistički princip koriste i kad ih niko ne vidi do razine samouništenja. Onda se postavlja pitanje, ako su sebični geni stvoreni samo za perpetuiranje, zapravo za samoreprodukciju, na uštrb svega ničanska volja za gaženjem, za dominacijom, gdje je onda skriven? Da li postoji altruistični gen? Pa ako je sve negdje zapisano u genima, vjerojatno nam je to ugrađeno u genom, jer očito da to ljudi svi imaju u sebi. Ja mislim da su ljudi u biti dobri, ali oni koji vode svijet, a uključivši znanost, nemojmo isključivati da je znanost isto jedna velika manipulacija, možemo i o tome, oni koji vode svijet nas pokušavaju odvojiti, a ja ću se sad igrati tvojim riječima, od tog altruističnog gena ili njegovog proizvoda. Žele nas uvjeriti da je svijet racionalno, mehaničko mjesto, žele nas uvjeriti da je sve dokazivo biološkim, kemijskim i fizikalnim zakonima, žele nas odvojiti od bilo kojeg razmišljanja koje nije strukturirano. Naravno da iza toga svega postoji nekakav konačni cilj manipulacija. Ja pretpostavljam da se krije velika moć iza mogućnosti da saznamo koja je naša prava bit. I vjerojatno do toga ne bi smjeli doći. Vjerojatno ljudi ne smiju biti samo samostalne misleće jedinice, nego moraju imati privid da su slobodni, da smiju razmišljati, da im znanost kao vrh svega daje i otvara prave putove, jer pazite, znanstvenici su jako ozbiljni ljudi, oni su usmjereni, fokusirani, oni su odvojeni od svih strasti koje nam čine život, koje nam na neki način nas odvajaju pravog smisla u životu i njima se vjeruje. Ali ja ću ovako javno reći, smatram da je znanost postala religija. Smatram da znanost ima svoju strukturu, da ima svoju instituciju, dakle ima svoju crkvu, ima svoje svećenike koji su pozicionirani od onih najnižih u hijerarhiji do onih najviših, da ima svoje resurse, dakle ima veliki novac i da ima svoj cilj i poslanje. Prije godinu dana postao sam urednikom časopisa Medicina, Zbora liječnika Hrvatske podružnica Rijeka, to je znanstveno stručni časopis i ušao sam duboko u tu temu i onda sam recimo naišao na jedan vrlo interesantan podatak. Činjenica je da 90% relevantne znanstvene produkcije, dakle onoj produkciji koje se vjeruje, i to bezpogovorno u smislu znanstvenih vrijednosti istina, se producira ili publicira samo u 10% znanstvenih časopisa. Što to znači? To znači da ostala produkcija
je tu, ali oni koji vode svijet joj ne vjeruju. Međutim, mene fascinira ovaj broj 10%. To znači da je kompletna svjetska moć, ako se složimo da politika, ekonomija vjeruje znanosti kao onima koji imaju pogled unaprijed u mrak, a ako je samo 10% koncentrirano, moć koncentrirana u tih 10%, onda se postavlja pitanje nije li ogromna kontrola ovog svijeta postavljena kroz nekoliko časopisa, Nature, Science, Cell i sličnih, koji praktički usmjeravaju znanstvenu misao. Činjenica je također da u takve časopise stvarno se teško ulazi, ali isto je tako činjenica da postoji čitav suptilni niz načina na koji oni usmjeravaju što će se pisati unutra ili o čemu se neće pisati. A recimo neće se pisati o tome da možda Darwinova teorija u današnje vrijeme možda ne drži vodu kao što je to bilo prije 150 godina. Svaka čast Darwinu, ali ja imam blagi osjećaj da je Darwinova teorija se tako dobro ugradila u korijene zapadnog, posebno zapadnog društva, u materialistički na svjetonazor, u kapitalizam. Premda to nije bila njegova intencija. Pa naravno, nije ni intencija Alfreda Nobela bila da s eksplozivom se radi ono što se radi. I u startu nije intencija Jana Wilmuta kad je klonirao ovcu Dolly bila da se govori o kloniranju čovjeka. Dakle, uvijek svi želimo ići preko ruba i uvijek se kunemo u to, sveto se kunemo da kad dođemo preko ruba i otkrijemo neku istinu koja bi mogla čak dovesti našu civilizaciju u pitanje, onda samo čekamo ko će preuzeti štafetu i reći pa dobro, ja ću se ipak po prirodnim zakonima pa idem egoistično. Gledajte što je u programu znanosti. Imate niz poglavica koji smjerno jašu na svojim pastusima u nepoznato i onda žele zabiti prvi zastavicu u jednom terenu. Činjenica da onda znanost ulazi u jedan znanstveni larpurlatizam gdje je bitno osvajanje terena, osvajanje divljeg zapada, a što će to u konačnici donijeti, kako će to doći u konačnici do malog čovjeka, pod navodnicima malog čovjeka koji sluša ovu radijsku emisiju, koji dolazi kod liječnika i koji hoće čuti koji je produkt sve te vrhunske znanosti, kroz jedno banalno pitanje, to što ste mi ispričali, a što ja sad trebam raditi, što ja trebam jesti, jel postoji opasnost za moje dijete? Odnosno, imate li lijek za mene? Točno. I onda u jednom trenutku shvatiš da je ona sfera do razine genske terapije negdje tamo tako daleko za možda 1% svjetskog stanovništva, a da istovremeno 500,000 djece godišnje umire od gladi i žeđi. Istovremeno 70% Amerike je pretilo preko 100 kg ljudi koji imaju aterosklerozu, infarkte, dijabetes, tumore i tako dalje. Znači, pretvaraju se u bolesnu, neću reći naciju, ali u bolesnu grupu ljudi. Ovi drugi paralelno umiru od gladi. Ovima ne oduzmeš, nego preusmjeriš resurse i pošalješ tamo. Ove si spasio, dao si im život. Ove si učinio zdravijima. Dakle, to ne znamo riješiti, ali je jako bitno da nađemo receptor za neku molekulu, jer to je strahovito važno u tom putu. Naravno da ljudi koji se time bave, da to rade kvalitetno, da to rade sa rezonom. Međutim, nekako globalno, kao da smo se izgubili u sitnom mozaiku, u subspecijalizacijama svega, a da i dalje se ne možemo izdići u jednu kompletnu sliku i shvatiti što je to znanost. Pazite, znanost, čim joj pristupite malo drugčije, uključujući ovaj razgovor, odmah to treba staviti na rub, na marginu i reći tko je on ili ko ima pravo tako govoriti. Međutim, ne postoji jedna istina. Ako uzmemo da svaka društvena djelatnost, humanistička, uključujući filozofiju, bilo koji oblik umjetnosti, pa i religiju, ima svoju istinu i da ne možemo reći da na zemlji postoji 550 istina. Uvijek znamo da postoji samo jedna istina i njihovih 550 interpretacija. Cilj nekakve buduće znanosti bi trebalo biti, a to je po defaultu bi znanstvenik trebao biti otvoren čovjek. Dakle, otvorenost da shvatimo različite koncepte i da iz svih tih koncepata pronađemo podudarnost jedne istine koja je sigurno svugdje u bazi, ali onda svako povuče negdje prema svom dijelu, jer eto želi na neki način dominirati nečem ili zloupotrijebiti, pozitivno zloupotrijebiti vodu na svoj mlin, jednostavno jer želi. Dakle, mislim da je pozadina čovjekovog djelovanja dominacija i ta jedna agresivnost dokazivanja sebe i svoga ega. A što će u posljedici to donijeti pučanstvu ili cijelom svijetu, altruistički gledano dobro, ali možda u trenutku kad će to postati dobro, više nas neće biti, pa onda, da li nam onda to donosi dobro, ne? U evolucijskoj psihologiji poznati model spiralne dinamike.
Zasniva se na pionirskom radu Claira Gravesa, a naknadna istraživanja ne samo da su potvrdila smislenost sustava razvoja kakvog je on predložio, nego su i pronašle djelotvornu primjenu načela takve dinamike u reorganizaciji biznisa, u revitaliziranju naselja, ispitivanju obrazovnih sustava, neutralizaciji tenzije u velikim gradskim središtima. Ukratko, držim da je psihologija zrelog ljudskog bića neprekidni, razvojni, obnavljajući, oscilirajući spiralni proces koji odlikuje progresivno podređivanje starijih, nižerednih sustava ponašanja novim, višerednim sustavima, kako se egzistencijalni problemi pojedinaca mijenjaju. Svaki sljedeći stupanj, val ili razina postojanja stanje je kroz koje ljudi prolaze na svom putu k višim stanjima bivanja. Prelaskom do određene razine, ljudska svijest je napokon spremna za ogromni kvantni skok u mnijenje drugog niza. U stanju je izdići se iznad služenja dotadašnjim osnovnim potrebama i postaje u svim smislovima ekološki usmjerena prema dobrobiti cjeline. Samo čekamo vrijeme kad će i naša kulturna i znanstvena civilizacija biti spremna i učiniti taj kvantni skok u širi kontekst razumijevanja vrijednosti izvan naših stješnjenih i taštih. Stalno pokušavamo sve usmjeriti u strukturu da je neko ili neki su samo odgovorni za produkte kuda ćemo svi zajedno ići. Ja mislim da je svako od nas, svako ko sluša ovu emisiju u stvari znanstvenik. Sad to zvuči na neki način bogohulno prema strukturi znanstvenika jer su se educirali 20-30 godina, krvavo došli do svoje pozicije. Ali to je ista priča kad dođete kod liječnika i pokušate čuti što vam se to događa, a on vas se tretira otprilike tako da gospodine dovedite svoj stroj, pa nam ga ostavite na 7 dana, pa dođete po njega, dakle svoje tijelo, pa se onda vi morate psihički odvojiti od toga i onda vam nešto rade i onda se vi vratite u svoje tijelo i onda pitate oprostite što ste mi radili, kao što pitate kad vodite auto u autoservis, a on nam kaže gledajte, niste vi studirali medicinu, vi to ne možete razumjeti, a kako bismo to razumjeli sutra kad odemo potpuno na molekularnu razinu, pa koja neće biti jasna ni praktičarima, jer je veliki problem konverzije novih znanja u praktično objašnjive priče samim liječnicima, a kamoli onda pacijentima. I onda se postavlja pitanje, ako ne možeš vladati time osjećajem da čovjeku daš priču koja će ujediniti njegovu psihu i tijelo, onda isto tako se postavlja pitanje kako ćeš istu priču prenijeti na znanost. Ja mislim da ste i vi i svako od nas znanstvenik. Jedino što vi ne znate strukturu i metodologiju kako da dođete do nekih rezultata. Ali pravi znanstvenik je svaki čovjek koji se stalno pita, kojem nije definitivno jedini cilj doći do odgovora, nego konstruirati nova pitanja. Moje dijete, koje imam 2 male djece, koje me stalno nešto pitaju jer su mali, i sad gledajte što ja radim. On mi postavi pitanje, moj sin od 4 godine, i ja pokušavam doći do odgovora, ali pokušavam kanalizirati odgovor da ga gradim kroz taj odgovor. I sad ja razmišljam kako će taj odgovor njega unaprijediti jer ću mu otvoriti nova pitanja. I u trenutku kad sam smislio pametan odgovor, on je već odustao od tog odgovora i postavio 4 nova pitanja. Znanstvenici se sve više usmjeravaju odgovorima. Gledajte koji je problem znanstvenih radova. Ljudi uvijek kreću od hipoteze. Imaš neku znanstvenu ideju. Ali znate što se događa? Događa se to da, ne znam, reći postotak preko 90, da najveći broj radova koji se objavljuju imaju dokaz hipoteze koja je postavljena unaprijed. Pa ja stvarno se divim svim svjetskim znanstvenicima da su toliko pronicljivi da svi unaprijed znaju da će dobiti takve rezultate, jer se praktički negativni radovi uopće ne objavljuju. Znači radovi gdje kažeš imam hipotezu, nisam ju dokazao, sorry, nije to. Ne? Do čega dolazimo? Dolazimo do koncepta da se od nas traži da unaprijed dobijamo rezultate. Da li, ja neću otvoriti prostor moguće manipulacije, ali da li ćemo na tom putu, kad otkrijemo da možda nismo baš dobro razmišljali, odustati od te hipoteze, postavljati novu, ili ćemo ju dokazati po svaku cijenu, uključivši da ćemo eliminirati rezultate koji nam se ne uklapaju, da ćemo izabrati statističku metodu koja će nam prikazati činjenicu na način na koji hoćemo, da ćemo citirati iz drugih radova samo parcijalne rečenice koje nam se uklapaju da drže našu teoriju,
i napraviti jednu konstrukciju koja ljudima sa strane izgleda savršeno, jer ju ne razumiju, ali u istinu, koliko su blizu prave istine, to se postavlja pitanje. Ja ne govorim da ljudi namjerno manipuliraju, ali je sustav napravljen tako da se moraju proizvoditi rezultati. Bez rezultata nema dobrih ideja, bez dobrih ideja nema projekata, bez dobrih projekata nema novce za projekata i vi jednostavno morate funkcionirati, da morate biti tvornica dobrih rezultata. Ona prava istina, ona prava znanost događa se tiho u laboratorijima i nažalost mislim da oni najiskreniji ljudi su utopljeni u jedan sustav koji je jako strogo postavljen, gdje recimo sustav Novaka je takav da Novak u startu kao mlado slobodno misleće biće nema što razmišljati, on dobije svoj zadatak i on nosi vodu. On melje u mlinu dok ne postoji, ovisno naravno o mentoru i o njegovom šefu, mogućnost da eventualno se eksponira. Ali najčešće je situacija takva da on mora sazrijevati godinama. Ta priča o sazrijevanju može trajati i 20 godina, taman dok se mladog čovjeka iscrpi do te razine da više kreativnost dolazi u sferu nemogućeg. A ja sam čvrsto uvjeren da mladi mozak između 20. i 30. godine propulzivan, dobro motiviran, može možda postaviti i bolje vizije nego neko ko gleda na cijelu stvar strukturno ima 60 godina ili 55, nije bitno. I mlad čovjek može biti strukturno zatvoren, pa ako imate mlade šefove koji su pravi vojnici svoje vrste, i oni mogu u stvari kočiti znanost time što usmjeravaju razmišljanje cijele grupe samo na svoj način. 100 puta se pokazalo da neko iz grupe ima izvrsnu ideju da se na kraju prezentira isključivo šef, pa neću spominjati neka otkrića, recimo virusa AIDS-a ili tako dalje, gdje je bio očigledan primjer upravo ovo o čemu govorim. Problem je neslobode u znanosti, problem je zatvorenosti, problem je nekomunikacije i problem je strukturiranih obrazaca. Sve suprotno bi možda omogućilo da znanost dođe do pravog smisla i da se vrati onima zbog kojih je u stvari tu, a to su naši slušatelji. U tom smislu riječ sloboda je ključna, a znanost je sve drugo osim onog jednog slobodnog sustava, jer bez slobode, bez potpune čiste svijesti, pazite, svijest je nešto nematerijalno i znanost ju ne priznaje na način jer ju ne može objasniti, ali bez svijesti nema jedne ključne ljudske karakteristika, to je kreativnost. Bez kreativnosti nema maštanja, bez maštanja nema novih ideja, bez novih ideja nema spasa za naš svijet. Doktore Ostojiću, što je vas potaknulo da se tako kritički usmjerite prema ovoj problematici znanstvenika, čim redovima pripadate i sami? Pa, gledajte, ja mislim da po defaultu, po onoj osnovici, znanstvenik bi trebao biti skeptik. Čovjek koji ništa ne vjeruje, pa čak i ako dobije neke brojeve, da čvrsto ne vjeruje u njih. A kamoli da ih unaprijed zamisli i da je jedini cilj da ih ostvari. Ja stvarno imam osjećaj da imam, neću reći misiju, ali da je moj zadatak da ljudima barem prenesem ili da ih senzibiliziram da nije sve tako kao što nam se čini i da ta uklopljenost u jedan obrazac koji nam se slatkom vodicom prezentira i koji u svakom slučaju političari vrlo dobro znaju zloupotrijebiti, nije pravi život. Ja nažalost moram ustvrditi da veći dio ljudi oko nas u stvari nije živ, to zvuči ovako paradoksalno, ali mislim u kontekstu da nije aktiviran i da nije aktiviran do one razine da shvati osobnu odgovornost. Gledajte, ja se bavim genetikom reprodukcije i svjestan sam da je reprodukcija usisava se pa i u čovjeka vrlo neuspješan proces. Svjestan sam da je selekcija na razini samo oplodnje i mogućnosti razvitka ranog embrija strašno selektivna i da možda do 2/3 plodova propada. Žena ni ne zna da je u prvih 7 dana imala pobačaj, ima menstrualni ciklus 10 dana kasnije, nešto obilnije i to je sve što ona zna. Ali ne zna da je izgubila plod. I možda svaka žena koja ovo sluša je imala 2, 3, 5, 10 neprepoznatih pobačaja. Drugim riječima, dijete koje ste rodili, ne da je dar, sad ne mislim na dar onaj šire gledano,
nego je to takvo čudo prirode da taj život koji se izborio nije samo jedan replikativna vreća za gene, nego taj život je u stvari nešto što treba cijeniti i svaka osobnost koja se razvija u vlastitoj obitelji kao užoj zajednici, onda i šire, je u stvari nešto što treba cijeniti i svako od vas ko ovo sluša ima priliku da učini nešto za ovaj svijet. Ne samo priliku, nego ja vas sad prozivam, svako od vas ima i odgovornost, osobnu odgovornost da radi na sebi i da preuzme svoj udio u tome da uspostavi bolji svijet. Ne u onom jednom patetičnom, altruističkom smislu we are the world, we are the children, kao kad misice kažu u naprijedišu, pa kad spomeneš tu gladnu djecu i tako dalje, to je uvijek ista priča. Međutim, stvarno, ja mislim da napredak ne dolazi od zgora, da nam političari kažu sad će biti bolje u Hrvatskoj, nego napredak dolazi tako da svako od nas na osobnoj razini se produbi, da shvati neke istine i da ih pokuša naći, da praktički sumnja u sve što mu se kaže jer je vjerojatno vrlo dobro izmanipulirano. Uostalom, nama ne trebaju prijenosnici istina. Ako govorimo o znanosti, osim onih ljudi koji stvarno vrijedno pronalaze receptore molekule i koji su zaljubljeni u svoj posao i koje podržavam, cijenim i hvalim, treba nam širi pogled na znanost u tom smislu da svako se osjeti da ne treba poruku primati samo od onih koji rade tu bazičnu znanost, nego praktički da svako istražuje u svojoj glavi i u svojoj obitelji i u svojoj zemlji i rastom kvalitete slobodne misli raste i sloboda u društvu, raste i pozitivan pogled na život, a samim time i raste kvaliteta cijelog društva. Znači, promjene moraju doći od ispod, a ne od zgora. Bio je to docent dr. Saša Ostojić s Medicinskog fakulteta u Rijeci. Pa neka ovo bude poticaj. Na kraju emisije Divni novi svijet pozdravljaju vas Katarina Barišić, Kristina Kišenhojter i Nives Nedved. Hvala vam i do slušanja.